Poštovani posjetioci portala Bljesak Info, idemo sa još jednim izdanjem podcasta Sport Centar. Ovo je broj 49, u finišu smo godine. Gost ovog izdanja, Mario Maka Ivanković. Ja ću još uvijek zvonično trener Zrinskog, pa vidit ćemo šta će, šta će biti u nekom narednom periodu. Mario, pozdrav i dobrodošlica na portal brijesak Info. Hvala i pozdrav vama i još jednom hvala što ste me zvali emisiju. Evo, na početku, prvo pitanje koje sam ono, planirao, fiksno jedno pitanje, to je e, susret sa Emerijem. Nakon utakmice, zadržali ste se kratko? Pa je se bilo i kratko posle utakmice, oni su isto bili zadovoljni vjerovatno tim bodom jer su bili prvi na tablici, ja primijetili ste onaj, da su zadnje dvije minute kad su saznali rezultat, tamo nisu htjeli ni da igraju, ništa ja sam samo čestito zaželio što sreću u u budućim utakmicama Premier Ligi, on je meni isto očestitao i rekao da smo odigrali odličnu utakmicu i da nastavimo tako isto i Sedam utakmica je Mario odradio u ovom periodu. A, kroz ti sedam utakmica je prošao što možda ne bi dio trenera a prošao za cijelu sezonu. Znači, bilo je od gostovanja u, u Ljeviku poraz, pa gostovanje Alkmaru, pa domaća utakmica sa Aston Villom, pa domaća protiv Sarajeva. Sve to trajalo u nevjerovatno kratkoj brzini, mislim da nisi, nis imao ono vremena se ni ukrenuti. Pa dobro, sve koje u mjesec dana, ne mjesec dana, sedam utakmica. uh, gostovanja, daleka ja gostovanja u Nizozemsku, gdje u, uh, u biti problem je došao, što je to sve došlo iznenada. I ništa, onda smo se uhvatili posla, uh, znali smo da neće biti lako, moglo je biti i drugčije, moglo je biti puno lošije, a što se kaže, prihvatili smo se od tog nekog posla, prvenstveno ja, gdje sam mogao, na primjer, ovih sedam utakmica stvarno i puno izgubiti kad se gledamo. Ali evo, na sreću, završilo je koliko toliko dobro taj nesretni, nespretni poraz u protiv proti zvijezde. Da je desio se, došao je tako u neko nezgodno vrijeme, ali ja opet kažem, ako, ako smo morali izgubiti jednu utanicu do ovih pet, prvenstvo više volim da smo izgubili proti zvijezde nego bilo kojeg ovog drugog protivnika. Da li se mi poslije te zvijezde stvarno digli i zabilježili dvije utakmice, dvije pobjede u prvenstvu i taj veliki brod bod pred Vile i su još jednom je pokazali da su pravi, da imaju karakter, izvadili zadnji atom snage i suvereno i sta, stvarno u nekom velikom stilu završili ovu godinu. Misliš li da, da je bolje što je ponuda za preuzimanje trenerskog posla, preuzimanja šefa struke, došla iznenada, nego da je to bilo da se morao pripremati. li onda bilo dileme, hoćeš, nećeš preuzeti. Ovo ipak bilo onako, evo što se kaže, pet, 12, ti kažeš rano, ujutru ti si došao, preuzeo to. Pa jeste, iznenada, stvarno je bilo iznenada i neočekivano. Ja sam imao neke naznake, a ako bude novi šef, da ću biti ponovno u stručnom stožaru, da se vrati opet uh, u stručni stožer, ali to ni, ovo nisam ni pomišljao stvarno. Evo desilo se normalno svaki trener, pa tako i ja voli da, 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 dobije ekipu na početku priprema, da zna šta hoće, kako hoće da provede svoj neki plan i da do, do, dobije određeno vrijeme da napravi svoj neki način ili stil igre. Ovo su posebne situacije, ali evo, ne se uvijek ne birati, takav nam je posao, uhotiš, prihvatiš kad možeš, pogotovo kad se radi u mom klubu, u mom Zrinskom, ja nisam kljevo ni, ni sekunde, prihvatio sam i skupa sa svojim stožerom, s mojom a mislim da smo napravili jedan dobar posao. iz ničega ide odmah priprema utakmica Evropske konferencije. Znači, to nisu obične utakmice i za trenere koji su puno iskusni i za klubove koji godinama igraju Evropska klubska takmičenja. Ti si došao u situaciju da moraš pripremiti ekipu prvo za AZ, a nakon toga i za Aston Villa. Tako je, malo je bio tu, ja sam najradije, u biti je stavljen prioritet prvenstva, pet utakmica da se izvuče maksimum, ko navodno Evropa je u nekom drugom planu, ali mislim ne možete staviti drugi plan, dvije utakmice sa Salkomarom, Mestom, Vilom. Imali smo dosta problema u, s povredama, dugoročnim, kratkoročnim povredama. Monti su bili istrošni jer su u većinom to iznjelo 13 do 15 igrača u cijelu ovu polusezonu i sad je to normalno da je problem, ali evo, mi nismo kalkulirali mi smo igrali u Alkmaru, a i sa Aston Vilom, s, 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 s igračima koji su t, u tom trenutku bili najspremniji i najboljoj formi. Odlučili smo da ćemo krenuti tako, oni su dali neki signal da mogu, da će izdržati, da će izvući. I evo, hvala Bogu, sve je dobro završilo na kraju. Kako je bila priprema za Aston Vil? Bez obzira na sve, jel, opet, opet čovjek Mora, nije, ja neću reći treba uzeti, ali neko, neki drug je osjećaj nego za, za bilo koju utakmicu, pa čak i za Alkmari, ali ipak jasno Vila klub iz Premier Street, pa mnogi će reći jedna od najboljih liga na svijetu. Pa evo ja kažem, onaj, možda, možda, ove godine, ove sezone o Aston Villa i Leverkusen su dva hit kluba u Europi, možda igraju najbolje. I dalazite, Aston Villa koja je u sedam dana prije toga dobila City S Arsenal. S S da. Normalno da ti nije svejedno, ajmo nema reći, nemam neko iskustvo pogotovo u tim nekim inozemnim utakmicama nikakvo. I onda normalno da se bojiš još kad smo vidjeli da su došli u, mi smo kalkulisali možda će doći taj neki drugi sastav, možda i treći jer ih toliko imaju, a u biti su one svi došli u fulu. tri četiri su bila prvotinca na klub i ostali su igrali, ali mislim da je to u njih zanemarivo, ovaj ne igra ovaj 60 miliona, igra ovaj 30, to je ta razlika. Pa savjetovao sam se, normalno uvijek učiš nešto i zvao sam i jednog drugog svog šefa a, kojima sam bio prije pomoćnik, a, malo svjesni oni situacije i poznavaju dobro i ekipu Aston Ville. Baš sam juče isto rekao u Antonele, a, jedan trener moj mi je rekao, o, bio je jednom dobar trener, Tom Slavić se zvao. Sam je to napisao i rekao, kao protiv ekstra dobre ekipe koja je puno bolja, jednostavno staneš u defanzivni blok, agresivno skakanje na loptu i čekaš svoju šansu iz polu i kontre, kontre, eventualno nekog prekira. I mi smo to vježbali i mislim da smo perfektno odradili to svih 90 minuta. Zadnjih 10 minuta nam se otvorilo tri četiri situacije, jednu smo iskoristili i niko sretniji od nas na kraju. Bilo je jako zanimljivo vidjeti kompletnu tu delegaciju, Aston Ville, kompletna ta ekipa, u stvari, ali pokazatelj kako to izgleda kada su u pitanju ti klubovi iz Lige Petice u europskim klubskim takmičenjima čini se možda malo i ružno, ali i nije neki drugi svijet u odnosu na nas. Pa nije treba biti realan, to je neki drugi svijet u svakom smislu. Proračun na njihov 600 miliona dovoljno govori ekipa koja radi u trening u Engleskoj dođe direkt na spavanje u Mostar, koji ima sedam analitičara, mislim sve jasno. I normalno da odmah igraš protiv nekog drugog svijeta, normalno da je prisutna i trema i bojazno, ali isto čast. I nije potrebna nikakva motivacija. Ni, ni nama, ni igračima pogotovo. Tu znaš da će svak dati sve od sebe, samo eto da se poslaže neke druge stvari uz malo sreće, napraviš rezultat koji smo mi napravili. Ali stvarno čast, privilegija i pitanje, daj Bože da bude odmah iduće godine, ali pitanje je kad će ovako velik klub doći po u spomenuo su tu brojku, ne znam, od 13 do 15 igrača. Dugo se čekalo da jedan klub iz Bosne i Hercegovine uđe u grupnu fazu jednog europskog klubskog takmičenja. Zrinski je ušao, međutim čini se da tek tada, nakon ulaska Zrinskog u tu grupnu fazu, neke stvari dolaze do izražaja. To je fond igrača, broj igrača, puno, puno više utakmica u kratkom razdoblju, putovanja, dolasci, odlasci. Relativno ste možda i čak imali ajmo tako reći sreće, pa nije, ali je i bilo putovanja, putovalo se na Island, pa se putuje, ne znam, u Moldaviju, pa se putuje, sve to nije imalo blizu, tu se izgube dva, tri dana. Tako je jedna novina za, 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 za nas, za klub, jedan iz Bosne i Hercegovine, mi smo prije kroz Evropu išli dva, tri kola, maksi, ajmo, reći da smo navikli na taj neki ritam, ali ovdje se sad odvuklo nije pet, četiri ili šest utakmica nego je odšlo Znači nešto sasvim novo, nešto sasvim intenzivnije i napornije. Uh, svaka tri dana utangca je li prvenstvo, je li Evropa. Tako da se osjeti normalno i umor. Ali evo i klub je dao sa svoje strane što je mogo prije se uh, išlo i autobusima. Ja znam kad sam ja bio 2009. 2010. mi smo znali putovati po 20, 22, 24 sata autobusom uh, na utangcu i poslije nazad. Ali evo sad se opet ide čaterima direktno neke linije pa je malo lakše ali bez obzira na sve, mislim, svaka tri dana igrati utaknicu praktički bez treninga, jer tu nemate vremena ni trenirati, slobodan dan priprema lagana za utaknicu, ide već druga utanca i tako ono stop, tri, četiri mjeseca. I zato ja kažem, svaka čast svima i ljudima u klubu i evo nama je koji smo ih vodili i na početku i mi sad, ali mislim da su igrači ti koji su iznjeli sve i dok, koji su najviše zaslužni za ovaj rezultat. U tom, nekom, u tom, nekom dijelu, rekli bismo možda da, da, dođe i do onako automatizma rada kada je u pitanju ekipa, jer kao što kažeš, nemaš ti vremena sada za, za neke treninge, analize velike, moraš, moraš, u, ne znam, pola sata, 45 minuta imat to koliko možeš uraditi ili šta ćeš uraditi. Pa tako, evo sad, na primjer, ne znam, evo da ti kažem, da išli smo u Alkmar, odigrali utakmicu, sutra dan smo se vratili, to je trebao biti neki put, od 3-4 sata sve skupa do Mostara. Mi smo samo iz Mostara kružili sat vremena pa smo išli za Split pa iz Splita čekali autobus pa 3 sata do Mostara. Znači umjesto da dođemo kući 1-2 mi smo došli 7-8 na večer. Sutra smo imali praktički odmaranje, regeneraciju, stra pripremu i put za ugljevik. I onda se desi jedna, ta utakmica u što stvarno evo, možemo biti krivci i mi što se tiče pripreme, ali opet izmaš neka doza Jumora prisutna, igraš prije dva dana u njezinskoj pretalkmara u jednoj fenomenalnoj atmosferi, onda dođeš na ugljevik pred 50 ljudi na lošem terenu. Sve to igra svoje, ali kažem, evo, opet izvukli smo poslije ugljevika ove tri utakmice i nadam se evo, da smo ispunili cilj koji, se, koji je upravo stavila ispred nas i kako mi tako igrači ovom pobjedom pred sarajeva stavili kaže, ono, šlag na to. Svoj status u ovom trenutku? Pa evo, iskreno ne znam, mi ja nismo još ni pričali ništa o klubu, u vezi nas, uh, Postoje priče, mogućnost, vjerovatno, da dolazi novi trener. Uh, nadam se, evo, kroz dan, dva, da ćemo i mi riješiti svoj status. U biti šta klub odluči, uprava kluba šta dru, odluči, tako će biti. Uh, vjerujem i nadam se, kroz sve ove godine, da će oni naći najbolje rješenje, šta je trenutno najbolje za klub. Misliš li da ovih evo, sedam utakmica i ovo što si prošao u kratkom periodu, bez obzira što si radio i sa U17 i U19 reprezentacijom, što si sada već i u A reprezentaciji, je puno više iskustva koje ti, koje ti može itekako dobro doći i biti neka oskućna daska. Razmišljaš li već sada ako dođe do promjene, ne dođe do promjene, pa evo, puno, puno se toga zavrtalo što se kaže u ovi, ovih mjesec dana i što se tiče tog iskustva kod mene i je prije Telkomare, ja sam bilo i ne treba ništa dalje reći, nešto što se desilo iznenada, velik zalogaj, a, veliko iskustvo, a, rezultati a, pozitivni, Ispada da su kasni, a, na kraju ispali pozitivni, da smo igrali odlično što se tiče te dvije utangce Evropske i odmah se ispomniju te neke kombinacija, imam nekih poziva, ali mislim da sam ja prvenstveno jedina želja mi je tu u zrinski da sam tu u Zrinskom, mislim da još trebam neke stvari a, da naučim, da prođem. I evo, ko, na primjer ovih sedam utakmica da prođeš još neku školu, da bio spreman da ideš negdje dalje Dugo si radio i sa ovim omladinskim kategorijama, i u Zrinskom, i, i, i u reprezentaciji. Međutim, kako obično ljudi kažu, sve sve ok, ali opet, uglavnom dolaze igrači sa strane. Pa tako je, ja samo nakon šest godina što sam bio u sručnom stožaru, o, kad smo dobili otkaz cijeli sručni stožer, kad je bio trener Harry Vukac, sam završio školi a, našao u klubu, bio sam dvije godine u kadetskoj generaciji, istovremeno sam vodio u 19, a, prije toga sam bio selekt, pomoćnik selektora u 21, tako da do prilike sam upoznat s tim nekim mlađim kategorijama, kvalitete ima, nije možda na nekom brojčanom o, o, što se kaže fondu ko što je prije bilo, ali mislim da i sad kvalitete ima, da Moncuma treba davati više šansu, a, da više vjere u njih imati. Evo, možda je pokazatelj, najbolji je bio zadnje dvije godine kod nas u Zrinskom, kad su bi morala igrati dva igrača ispod 21. godine. A, prve godine Savić i Bašić su u kratko vrijeme iskočili evo, i klub je zaradio na njima bostao su odlični nogometaši, ali nije da mislim, nego sam siguran da tog pravila nije bilo, da njihov put ne bi bio ovakav. Vjerovatno teži, a možda bi se čak izgubili u cijeloj toj priči. dosta se nogomet mijenja, mijenja se i dan danas kad pogledaš kad si ti počeo trenirati i ovi mladi igrači koji danas treniraju nekako ipak njihova razmišljanja su malo drugačija. Nego, nego što su bila vaša iz tih generacija, Tako. vi ste gledali da dođete do prvog tima i to je bio neki cilj. Danas se već vrlo brzo razmišlja ja ok, prvi tim bilo koje kluba gdje treniraju djeca, sve je to super, sve je ok, ali negdje u posvijesti se priča, menadžeri su tu, Obećaje se puno toga djeci. Pa sve se promijenilo, nije, nije puno toga, ja kažem da se sve promijenilo. Prije se puno više igralo po nasadima iza škola, taj ulični nogomet. No, Ti si praktički došao u, evo, što se meni desilo u Velež, kad sam bio mlađi, uh, gotov igrač što se tiče tenke. Znači, samo neke taktičke stvari. Uh, trenirali smo tri, tri godine kod bivšeg uh, betonskog terena gdje je sad uh, novi fakultet. Nisi mogao da dođeš u Velež Svorili smo Mahale jedne godine, jednostavno kroz Mahale je bila ta neka doselekcija i tako je većina igrača i došla tu. Sad je skroz druga priča. Može se upisati praktički ko hoće u mlađe generacije, samo se plaćaju te članarine. Djeca su puno više na mobitelima, nisu na te banji, na igralištima. I jednostavno sve to dođe na naplatu i što kažem ja, ima igrača, ali nema veliki, veći broj ima talenata nema ko prije sve su to neki uzroci ali mislim da ovo malo što ima da ih trebamo čuvati da im trebamo da, dati više šanse više vjerovati u njih i da se taj kadar opet može iskoristiti koliko to. ti si onako bio dosta a rekao bih i, i oštar u nekim izjavama poslije utakmica protiv Alkmara, si odmah rekao da neki igrači stoje nisi, nisi pričao o tome kako je minimalan poraz, kako je sve to dobro ispalo već si odmah u puti određene kritike. Pa znaš kako, možda ja malo i ano, naivno početnički, ali iskreno. A, u biti ja i volim svoj klub, ali tako smatram da ću da sutra ako budem isto o radio tako gledati. Kad već si tu, kad već treniraš, kad si plaćen, kad si doveden, normalno je da se ponašaš kao profesionalac i daješ sve od sebe, kako na treningu, tako i na utakmici I ja, onda ako si izašao na utakmicu da igraš a prvo i osnovno je da daš sve od sebe normalno, da dođe loš dan, da te ne ide, da nemaš sreće ili to je normalna stvar, ali da, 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 da nećeš ili, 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 ili da ne možeš ili da se ne da, mislim da to nije normalno. Jednostavno moraš biti u prvom smislu o, fizički spreman i, i prisutan tu 100 posto, onda sve drugo. Ti si također povukao potez to je bio povratak Kožulja u ekipu. Da, to smo u razgovoru u klubu klub je donio odluku da, da, da zvoni, iznese prijedlog da, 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 da će biti kažnjen po nekom klubskom pravilniku. Bio je uvjet da se ispriča javno igračima za svoj povratak. On je to uradio. Bila je duga pauza, ja mislim skoro dva mjeseca kad se to desilo, tako da, da se zvone priključio tri prije, prije ja mislim tri utakmice do kraja je ostalo a nije konkurirao ni za jedno što je normalno, trenirao je tu s ekipom i evo sad, sad je ova pauza, vjerojatno će biti neki promjen u igračkom kadru, tako da će vjerojatno doći zvone na red da se vidi šta i kako dalje, ali uglavnom tu je u ekipi i nadamo se da će biti sve u redu u budući. Radio si kao pomoćnik sa Blažom Sliškovićem, pa si radio također još određeno vrijeme sa ostalim trenerima, kako ti izgleda kvaliteta premijer ligaškog nogometa, to je prije par sezona i ova sada nekako mi se čini da se četiri pet klubova izdvojilo možda malo i prerano, s obzirom da još ima cijeli drugi dio prvenstva, već se nekako nazire ta crta neka koja, se, koja je nevidljiva, ali se nazire s obzirom da su ova četiri kluba gore u prva četiri mjesta usvojila popriličan broj bodova. Yes. Pa jesu, pravo si, ja mislim, onaj da se već to odvojilo i mislim da će tako i biti do kraja. Bez obzira što ima još tu puno utaknica, četiri petovi klubova su i najbolji što se tiče igračkog kadra i toj nekoj financijskoj situaciji i uvjetima a ostalim. Jednostavno, na kraju krajeva to i pružaju na terenu i mislim da će tu biti borba. Nisam ja ni bez rekao, evo kad smo mi dobili Sarajevo, da postoje mogućnost, ne samo mi, nego i velež da se uključe u borbu za titulu što ne, zato što ima puno kola, tako da ne treba nikod od nas da odustaje. Sedam bodova razlike naših i borca mislim da je dostižno, samo treba odraditi kvalitetno priprema, vjerovati i ići utakmice po utakmicu i normalno provostić. I taj neki motivacijski faktor držati na visokom nivou, jer definitivno nije, nije lako igračima kad znaju da imaju, ne znam, tri, četiri ekipe sa kojima se hvataju u koštac i da imaju četiri, pet ekipa, u protiv koji već nekako jel, i navijači i ljudi oko upisuju unaprijed bodove, a te utakmice često znaju biti najteže. Najteže. Dosta puta se kaže na malim utakmicama se dobije prvenstvo, ali slažem se s tobom. Motivacija mora biti ista na svakoj utakmici. Atmosfera u ekipi također, jer ako to nemamo onda mislim da, da, da ne, bez, nema smisla ne, bilo šta drugo raditi. Znači neki uvjet je da imaš energiju u atmosferu, u volju, a onda kasnije lako i sve radi. Kvaliteta, misliš li da je liga jača, slabija, u odnosu, ne znam, na par sezona unazad ili tu, tu temu potežemo, ja, ja kažem da, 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 sad ima puno manje kvalitetnih igrača, pa se tako uđe u raspravu, ali ja i sad mislim da je tako, da je puno uh, više kvalitetnih igrača bilo, ne znam, u periodu 2000-2010, a nego sad uh, razlog, pa je vjerovatno evo i ove škole što, što, što a, nedostaje djece, nedostaje veći broj talentirane djece, pa sto godinama pokazalo, ali sjećam se prije, u, kroz generacije, možda deset godina, svaka ekipa, evo ne znam, Leotar, Slavija, koje su bile skroz nižem domu, su imale pet, šest ekstra dobrih igrača, što smo ih zvali a, profesorima nogometa, i na na njih četiri, pet ovih radnika, u redbranbenih, imaš dobru ekipu. A sad to nije slučaj, Mislim, možda sad ne znam, da sta igrača dolazi sa strane, a, neki dan je Rendolić rekao isto, ako hoćeš da dovedeš neko ekstra pojačanje, da, ta, a, da ta, ta, neko ime stavim, ne znam, da je u formi teško da hoće da dođe u BH. Sad je pitanje kakvi igrači pristanu da dođu u BH ili izlaze iz povrede, iz nekog neigranja, ili trenutno nemaju kluba ili zakasne na pripreme pa se sve to možda odrazi ali općenito što se tiče nas samih igrača s prostora BH, mislim da je kvaliteta slabija nego u nekom priješnju. Tako kažu, neki su jel, više znali pa su manje trčali, sad manje znaju pa tako više je, trče. Tako je, tako dođe nekako kad se... Evo, spomenuo si malo te, te mahali tu, osjećaš se, ne znam kako, kako izgleda, da okrenemo na, da se vratimo malo u prošlost, da tu stoji igračku karijeru. Koja je to bila neka od prilike raja ekipe koja, su, koja je igrala tada, možete se sjed ha sjećam se kako se ne sjećam, mislim mahale su bile taj neki posebni turnir gdje se igralo od turnira Raja, što smo mi rekli svako ljeto pod, orga, pod organizacijom Veložove škole. Znači, igraš u 9 sati ujutru, mi smo već bili u 5 i po 6 ujutru spremni u nacelju, svi da idemo na pomoćnu, gdje, gdje se igralo cijeli dan od jutra do mraka, tako dok se ne dođe do najbolje dvije ekipe. Uh, dvije te ekipe igrali su finale, uvijek neka predigra na početku prvenstva, je, i, i, uvijek je bila neka jaka utakmica I igrao sam ja već uh, jednu, dva, jednom ili dva puta, onda sam dobio poziv da im igram za omladinsku jednu godinu za, za Mahale. Za, I došli smo do finala, igrali smo finale uh, predigru uh, Boruse, Veles Borussia Dortmund. I ono, mislim kad izađeš na stadion, tad je moglo ono, nije se sjedlo igralo. Pre 30.000 ljudi da igraš u tankcu od se noge, što se kaže. I eto tu je u biti krenula ta neka moja karijera, tad sam počeo redovno da treniram, je. A uslovi su bili puno loši nego što su danas? Joj, ovaj uslovi su bili katastrofalni. Znači, ljeti je bila prašina na pomoćnom, a zim je bilo blato. A sad, evo... Ali entuzijazam muvi. bio veći. Tako je, tako je, ali voljni momenac, sve je bilo veće nego što je danas. Evo danas čisti se vrati iz terena nego što odeš na njega, <laughs> a opet vidi se ti da ima neki nedostatak, ali evo Nadamo se i ne nama je da to promijenimo i ako ima manji taj neki vroj, ako smo rekli Da ih izvedemo na pravi put I tebe kao i većinu tvojih igrača iz tih generacija, vi ste 1975. jel tako? Yes. Godište ono zakačio ta Rad, ti su u stvari počeo karijeru graditi kroz ekipu varteksa ako se ja dobro sjećam. Tako je, I to je, vart, tako je Vartek su se bio određeno vrijeme. Tako ja mi smo bili ta neka generacija, 75, što su rekli ona, da, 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 nije nikad bolja generacija obeležo bila. Už smo u prvu godinu juniora plasirali se u finale kupa, trebali smo igrati juniorskog partizana. Eto, dva mjeseca prije počeo taj rat i onda smo, kod koji ili moji, tvoj generacija, ne znam, Bazina, Vasilja, pokojni Kodro, Hasan Salihamidžić, stvarno bilo je oko, Skoko, Kunovac, Pecel, to je bila super jedna generacija. I onda ja sam kratko bio tu u Mostaru, odšao sam, pošto sam bio član reprezentacije prije, zvali sam iz Dinova, bio sam u Dinamo 8 mjeseci, nisam htio da potpišem neki stipendijski ugovori, tu se osnovao Zrinski, došao sam tu, odigrao tu prvu utakmicu povijesnu, nakon kratkog perioda, pošto je Vugrinec bio sa u Dinamu, zvali su me iz Varteksa i gore sam skoro ostao, s prekidima, pet godina skoro. To je tamo neki period 95, 94, ja tako periodu, Kad je, da, da, kad da, da, je Varteks skoro... bio dobar, a i dosta igrača je još uvijek ostalo tako bilo ali. u Hrvatskoj, Hajduk je već 94. igrao četvrt finala lige prvaka, tako, ali, uh, u Dinamu je bilo također ostalo od kvalitetnih igrača. A Vartek mi, se držao korak, tu je bio među smo četiri. Mi sezone, dvije, tri super, igrali smo finale Kupa, jednu sezonu zadnje kolo, u poljede, na poljedu smo trebali pobjeti da budemo prvaci. Nažalost izgubili smo pod vodstvom Luke Bonačića, ušli smo među samo u Kupu FA, ono, Kup Kupova što se prije zvao, ispali smo od Majorka. To je bilo da, Majorka? Tako da je bilo, mislim tu i bilo je bilo ekstra dobri igrača, Danasni, današnji selektor uh, Hrvatske, Zlato, Zlatko Daoć, između ostalog. I stvarno za Vartex, za Varaždine vežu odlične uspomene, kako igračke, tako i privatne, dosta prijatelja. Čim pet godina provedeš negdje, onda stekneš i dosta pozna, poznanstva i danas sam dosta ljudi u vezi i stvarno jedan prilijep period u mojom životu. Kako je bilo raditi sa, sa Lukom Bonaćićem? Pamtiš neke ovako situacije, neku Luka Bonačić mislim, on, on, on ima... Uh, uh, I on pri... nema, nema, rekao bih, onako ništa skriveno u rukavima, često zna reći i igračima i novinarima. i barim je znao dok je bio trening. Tako je, teški su mu treningi, uh, pripreme uh, pogotovo. Ja sam bio najprofil igrača, ajmo reći profil tenke koji je volio raditi, ali nekad s pola gasa i stalo me što se kaže, i u biti me je htio... moraš ali kasnije vidiš u biti da ti je čovjek htio najbolje, da je htio da te popravi i stvarno u tim godinama sam možda igrao najbolje kod njega. Poslije mi je bio trener na početku, mi je u biti prije Varteksa bio trener, 94. kad sam ja odšao oko junior, izlazni na posudbu iz Varteksa u Neretvu Metković, kad su oni ušli u prvu u liju, ligu da. i Luka mi je bio prvi pola godine trener, dok Jambo nije otišao, pa se klub rasformirao praktički u idućoj pol ali mi smo bili deveti ili deseti od 16 klubova, ja sam sa 18 godina odigrao polosezonu i snova. Tako, još je bilo raj iz u stare Tako je, kad nas je bilo u Metkoviću od Margete, Revca, Juričića, bilo nas je dosta i stvarno mislim da da je ostala uprava na čelu s Jamom, da, da mi uh, bez problema ostali u ligi i igrali za Još uvijek je tad bilo ono, nije, još uvijek nije bio zvanišno rad završen, još uvijek je bilo tada i kritičnih gostovanja i dugih putovanja. Tako je, pa zamislite, ja mislim da je tada Slavonije bio Vinkovci, Bjelišće, Osijek, Marsonija. I mi kad krenemo iz Metkovića mi smo znali završiti utakmicu popodne ili naveče u Slavoniji i sutra ujutro oko 10-11 da dođemo u sportsku ulicu u Metkoviću. Jer se išlo preko Maslenice gore čak i trajektom jedno vrijeme, putovanja po 12-14 i više sati. Ali eto, tako je moralo da bude i kažem vam, funkcioniralo je pamtiš neku utakmicu za ekipu Neretve iz tog perioda? Pa jesam, eto, je u drugom dijelu, praktički, kad smo mi već znali da ćemo ispasti iz lige, tri kola prije kraja nam je dolazio Dinamo, koji je bio trenutno prvi, Hajduk se borio s njim, zaostajao je bio drugi na tablici, da smo mi dobili neke super premije, što se kaže, od Hajduka, da probamo nešto uraditi, protiv dinama jer je to bio neki taj zadnji vlak, i odigrao smo utakmicu 1 jedan, jedan zabio sam gol Slobodnjaka i to je bila velika euforija, u biti je bila uh, pun, pun, stadion je bio ha, Torcide i kasnije se to ispostavilo da Hajduk dolazi prezadnje ekolo kod nas. I normalno Hajduk nas je dobio na kraju je Hajduk bio prvak i eto, sretno se pod, završilo po Dalmaciju, ali mislim da mi je ta utakmica što se tiče Neretve ostalo nekako sjeća. A sa Vrteksom taj kup kupova, kad se sad pogledaju svi rezultati klubova sa prostora bivše Jugoslavije, četvrt kupa kupova ostaje jedan od zadnjih kvalitetnijih rezultata, da, osim da. onoga Hajdukovog četvrt finala Lige Prvaka, imao je Varteks četvrt finale kupa kupova, možda još neki klub, ne mogu se tačno sjetiti, ali otprilike nije tu bilo puno, na prste jedne ruke se mogu prebrojati klubovi koji su nešto uradili. Da. Bila je na luda utakmica sa Herenem. Bili smo, igrali smo tu sezonu, stvarno super, bila ekipa dobra i gazili smo tri fronta odlično. I eto, malo sreće je prošla je Herovinu u predžetke i kasnije to je bila euforija u gradu ko nikad. I mislim da smo odigrali i dobro protiv Majorke A kući, ja mislim da je bilo neriješno tamo da smo izgubili, ja mislim, e, nisam siguran 3 ili 3 ne znam, ali... No, ali ste kući ostane neporaženi što je važno. odigrali smo dobru utakmicu i stvarno... Uh, najbolja sezona u biti u povijesti kluba. Majorka je i Salac je umirala finale. Nisam siguran sa mnom. Na kraju, te, sigur, i... na kraju se... te ili neke druge. Uglavno znam da, da su oni zadnje finale kupa kupa on Majorka ja. i Lazio. Ti si nakon Varteksa otišao i nakon Nerejete otišao i u Njemačku, jel tako? Čo luto sam, ja sugi, sugi je mene bilo, ja sam desetni došao u vojci, u, u vojsku, ode u Zrinski, u biti vodio sam se, igrao sam za brigadu, a bio sam na poslubi godinu dana. Imali 97. futbali? 97. <laughs> jeste, zato kad je bio direktor uh, Bata Puljić, jedna sam se opet vratio u Varaždin, pa sam bio godinu dana u Širokom, onda sam otišao u Njemačku u Kemnicu. Kako je ugovor bio, smiril se, znači, je bio tada u tom trenutku neki ugovor? hosu s obzirom da, su, da sam igrao zimske pripreme Prit njih smo igrali u makarskoj za široki odigrao sam odličnu utakmicu tako da sam odmah praktički u roku dan potpisao pola godine prije ugovor znao sam da idem u njemačku ali bec, eto nakon par mjeseci gore se desili neki problemi u biti ponovo su nacisti se vratili u klub tako da su nas bilo čak jedan, ja mislim 11 balkanaca da smo svi mogli da idemo ali smo imali neki odštetu uvjeta pod kojima možemo da idemo i ja sam imao sreću kad sam došao tu kući na odmoru mosta da su opet u dalmaciji opet i makarska Tučep i stvarno su mi sretni stalno bili da su bili ovi Koreanci, onaj dole na priprema i preko jednog menadžera sam očito da odigram pripremnu utakmicu za je protiv Rumuna i kako kaže, ja ne mogu promašiti probne utangce. Odigrao sam odličnu utangcu i završio Koreji dvije godine. u Koreji. Daleko je Pogotovo, sam da sam da, da. u Koreji, Pogotovo sam u Blue Wings. Kako je to bilo u Koreji? Prvo, kako se neko koji je odavde specifičan način života, stil života, prilagođavanje na Koreji? Pa yes, drugi, drugi svijet. Nisam nija vjerovao da nisam odšao tamo, ali evo, imali smo sreću da smo bili ja i ovaj, Alen Avdić, je bio Sarajevo skupa u istom klubu, da je gore bio Saša Drakulić, momak jedan koji je već dugo u Koreji, koji je, ne znam, nisam vidio da neko na svijetu popularniji od njega bio. Ne mogu zamisliti kako je Messi ili Ronaldo, šta je on bio u tom trenutku A, gore Kore, u Koreji i Japanu. Tako da nas je on uveo u sve to gore i olakšao nam dvije godine, dvije godine teške što se tiče treniranja, praktički izađeš, ujutru u sedam iz stana, dođeš u sedam, osam na večer, si hotel, svoju sobu, trening, ručak, večera, sve organizirano, ali evo, isplatilo se što se kaže, um, osvojili smo prvenstvo, osvojili smo dvije azijske lige prvaka, tako da bilo To bi danas imalo posebnu tržinu. Obzirom, pa sigurno, jel? sigurno. danas je sve Kaj, u to vrijeme igrao u klubu? Obično je bilo, ali u tim azijskim A... zemljama su dovodili Brazilce jednog dvojica. A, evo, bili smo mi, u nas je bio ovaj, ja i Alen bio je ovaj pokojni Sabo što je igrao u Partizanu, poslije je bio trener Bačke prije jedno dvije, tri godine. Nažalost, napustio nas. Bio je Denis Laktinov, Rus, bio je Rumun, a, tako da bio bio... Znači više ovaj Tako <laughs> je bio jedan Sandro, odličan igrač iz Brazila. Mislim, mi tada su oni imali odlične uvjete i sve. Ja sam praktički se vratio kući des uh, dana prije svjetskog prvenstva, dvije druge koje se državalo Koreji. One su pored stadiona koji su bili kapaciteta 30-40 tisuća ljudi, już. napravili sve nove stadione. Jer nisu imali problem, ni financijski, ni, ni njih sve za mjesec dana. Sad, tako, kad, kad je prošlo 20 godina, ne mogu zamisliti kako je sad tamo. Mogu misliti kakav je sad nivo, kad je prije 20 godina stvarno bilo sve odlično. Kako si se prilagodio način života, islana? Pa dobro, mi nađemo, mi uvijek, ovi Balkanci, mi uvijek nađemo i prodance gdje možeš naš, <laughs> nešto, nešto naše naći i restorane, a čak i određena koreanska hrana nam je odgovarala, nešto na foru roštilja. Tako da nam je bilo super, samo što nismo imali puno vremena nekog i za druženje i za hodanja. E, maksimalno smo bili podređeni klubu, du, isto du, duga putovanja autobusima se tada vozilo od jutra do mraka u tom suksu treninzi ali išlo je nekako. E, što kaže, je teško, ali... U dobro, dvije lige prvaka, jel, azijski, tako kako je azijski, kako je bilo, koji je bio protivnik u finalima. Najveći dar koji je priroda dala čovjeku je voda. Prirodna izvorska voda leda. Svrha vrhova jo, Ja, se, ja se, Kad se vraćam te neke je znam da smo dobili uh, u prve godine Japance i te, te godine sam igrao i kvalifikacije i, i sve do kraja drugu godinu se već razvodilo te uvodne kvalifikacije sam igrao uh, zadnje od nisam praktički nikako nisam bio u konkurenciji u biti je to kasnije bio uh, razlog zašto sam se vratio godinu dana prije jer su oni ona, sa sedam stranaca smanjivali na tri, tako da sam ja na neki način ja jedva dočko da se, to davet, da, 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 da se govorim s njima i da raskinem. Jer mi je već bilo i dosadlo, što se kaže i svi su mi govorili, ono, že Luci, što, što nisi ostao pogledao svjetsko prvenstvo, pa se vratio <laughs> kući, a ja sam samo čekao kad ću za Mostare. Što, što prije, bez obzira, tako, je, tako. A, Ta putovanja u njihovoj Azijskoj ligi provaka i to može biti poprilično. Pa li istrpljujuće, tamo imate, A, velika je to, to područje no, lije, smo umar. mi sve to normalno avionom, ali smo, smo išli, ne znam, od Bangladeša do Turkmenistana, evo, Uzbekistan, ove Ruske republike. Nema gdje nas nije vidjela. Jesi nekad došao u situaciju da ono sebi kažeš, ne znam, dođeš u tako Bangladeš ili to negdje e, šta sam doći kod da moram igrati u Bangladeš u pa Ma da je sad pa, to postalo normalno. Bangladeš si možda najbolje i nebroj, mm. onaj, svi ti neki. Bangladeš, prva pamtim da nisam mogu ulicu prijeći na sat vremena. Obično ulicu punje se trokolica, znači ja ne, ne možeš prijeći ulicu nikako, samo idu trokolice a, vruće i stvarno nekako mi se to najviše urezalo od svih nekih utaknica. Mada rijetko kažem rijetko pamtim te neke događaje kad me neko pita koji ti je najdražaj go, oh, ja ne znam, znam li jedan ili dva. Jednostavno ne sjećam se, više sjećam neki drugi. stvari. Kako si uspio preći se Nikako. <laughs> A ne, stvarno, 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 to, to nigdje nisam vidio. To se sve gaze jedan za druga, on je jednostavno nemoguće. Ali to... Kao da si bio željan avanture, odlučio si nakon Korejiću u, u Libanu, tamo. U tom trenutku kad si ti odušao, ne znam, je li znao neki klub da postoji, da mislim da postoji, sad banaliziram, ali da, da neko igra tamo. Da se može ugovor potpisati. Tako je, tako je. Ja sam vratio se iz Koreje i odigrao sam sezonu opet naravno u Zrinjskom i dobio sam pondu a, preko jednog a, menadžera iz Mostara u s jednim Srbinom da idem s igračem jednim iz Zvijezde špicom na probu um, tri dana u Libanonu. Ja u biti nisam ni htio da idem jer ko djete znam kad god sam palio televiziju. Je ja bio je rat građanski u Libanonu jednostavno nisam mislio i ja da se igra dole. Jete na tom nekom njegovo inzistiranje, mi smo očekli dole odigrali probnu mutancu, ja sam ostao, on nije uh, godina dana, p, ma daleko najbolji u životu, gdje sam se najmanje nadao što se kaže, došao sam u jedan nema, muslimanski klub, jer su tu klubovi tako sirijski, muslimanski, čak i Hezbollah imao svoj klub i katolički uh, uh, najbolji klub u biti, osvojili smo super kup prvenstvo, suvereno, mislim, kad ti dođe na utakmicu... Kako utaknice, utaknice, 50, ljudi, ja kad sam govorio prijateljima, mi nije vjerovao dok im nisam poslao videa ili insete s utakmice. Znači, to imaš 4-5 kvalitetnih utakmice, ekipa ako u nas, evo, trenutno u Bosni i Hercegovini, i to su rasprodane stadija. 50-60.000 bude, nema gostovanja, jedno gostovanje najdalje je 45 minuta, većinom su sve ekipe u Beirutu i oko beruta, nema karantena, na svakom koraku gdje izađeš grad, ne znamo 3,5 milijuna ljudi, ljudi te prepoznaju, gdje su, su otvorna vrata, klima, fenomenalna, 10 mjeseci, all town, milion ljudi, otvoren 24 sata, Nešto što zima, 2 mjeseca, 15 stupnjeva, tako da, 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 uživanje, najveće uživanje što sam mogo što se tiče kluba i života i, i plaže i, i, ljudi koji su bili fenomenalni, bez obzira koje je nać, e, nikad me bolje nije bio. A stalno si imao taj period, odradiš sezonu dvije pa se vratiš u Mostar, odradiš sezonu dvije pa se vratiš u Mostar. Kako si se uspjelo prilagoditi, mislim, mijenjao si... Nije to bilo, otišao se u Njemačku pa u Mostar, ili otišao si iz Mostara u Austriju, ti si mijenjao u kontinente. Pa je tako, je tako jednostavno i potreflo. Ne ja mogu sad reći, ja uvijek kažem, kako su mi prije govorili da sam bio zbiljniji u nekom radu, da sam se više posvetio da bi mogao puno više napraviti. Možda je taj rad malo poremetio sve. Na primjer, Hasan Salmiđić, koji je bio neki prosječan igrač u nas, igro je manje igro nego što je igro. On je napravio karijeru najveću od svih nas. U tom kontekstu mogu reći da mu je teoretno stajanje išlo na ruku. Ma da, mislim, ali onaj... Uh, vraćao sam se u Zrinski da mi bude kao je odskočna daska, vraćao sam se u Zrinski jer sam se zaželio i Mostara i roditelja i prijatelja i eto imao sam sreću da sam uvijek poslije otišao onegdje i kažem, kad sagledam sve znam da je moglo biti bolje ali nisam imao nikakvih problema s povredama ni bilo kakvih drugih i na kraju sam to. Zav... Na kraju naravno kraj karijere je ovdje ipak. A novim, znači. Uh, tu sam uh, vratio se 2006. na 7. Završio 2011. Što kaže ona prva za Zrinjski i zadnja devetnaestpet godina prošla. Onda je sve jasno. Toliko je trajala igračka karijera? Eto. Eh, Nisi imao tak... puno, kažeš, problema, Nisam, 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 nisam stvarno neke sitne porede, nisam imao nikak... Gdje si onda odlučio ti sam, ono, da, da je to dosta, jer obično je li dosta igrača nakon određenog vremena i nakon tolikih godina, ono, pod uticajem ili da ili dugog, duge karijere, nečega ja. odluči da kaže ne mogu. Ti si možda mogao još onda. Pa et, kako je išla ono, karijera, ja sam uvijek igrao nešto prema naprijed. E, krilnog, lijevog, veznog. E, Zadnju dvije sezone sam odigrao na štoperu, e, gdje me samo jednom stavio Jović u neimaštini e, obrambeni igrača. Ja mislim da je prva utanca bila Vaduz, čak ta neka evropska. I tu sam završio karijeru. Mislim da sam mogao bez problema igrati na toj poziciji još sigurno godinu ako ne i dvije, ali malo i tadašnja loša situacija i klubu i sve drugo je me ono, poneklo da, da, jednostavno prestanem i tako stoji to je dvije dana. Koliko si promijenio trenera? Možeš li... Pa ne Je, li, je, li, je li, dosta. Ono, rokovnik dvije stranice? Pa tu nekako ima, ima ih dosta, kad su sabere i klubovi, ovo, koliko si igrao, ima ih dosta stvarno. Pa evo, promijenio sam i dosta ko pomoćnika, <laughs> neko igrač, pa onda je sve. Od, od tih, kada si igrao, koga bi ovako volio, spomenuli smo i Luku Bonačića, koga bi još volio onako izdvojiti po nečemu što je bio poseban, bez obzira je li to Koreja, je li to Libana, je li to domaći tereni, teren iz Rinski. Bilo je tu stvarno dosta dobrih trenera i, i što se tiče Hrvatske, od Branka Ivankovića, Dražna Beska, kada je bio igrač, trener, rekli smo Luke Modrića, pa ovdje od Dragana Jovića, Baka Sliškovića, s kojim sam igrao na početku, s kojim, kojim je trenirao i s kojima sam bio asistent. Ja uvijek kažem, što svi imaju baka, nema i obrnuto. On je meni je neki posebni fah i stvarno Dosta toga sam naučio od njega, bar što se tiče nekog pristupa igračima i neke atmosfere. I tu je bio najveći majstor. Uh, I njih ima nešto svoje. Uh, to sam poslije tek vidio kad sam bio pomoćnik određenim trenerima isto. Da uvijek uzmeš od nekoga nešto dobro, nešto loše. Nadam se da, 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 da sam većinom pokpio to dobro. I... Dosta, dosta trenera koji su potekli s ovih prostora često apostrofiraju te te početke igračke karijere te omladinske škole bez obzira je li velo je želi neki drugi klub je ali zrinski, rinski bilo šta kao jako jako važne i dosta trenera voli nekad često nešto i uzeti od tih trenera koji su bili u tim školama pa slažem se evo i, i i ova tema često bude neka, neka tema naših razgovora kad neko neku dublju analizu krenemo bilo to s prijateljima ili s nekim ovako trenerima Onaj, prije se je više treniralo jedno, jednostavnije se treniralo više se vodlo vodilo računa o nekim tehničkim pa čak i taktičkim stvarima dok je sad skoro se zavrtilo tenka i taktika pogotovo tenka u nekom drugom planu a, više se radi na toj nekoj fizičkoj spremi na kondiciji na nekim analizama ima dosta trenera a, mislim trener sam pa mi je glupo ulazi u tu problematiku ali ima dosta trenera ako je svaki trening različit mislim misli ako se radi što raznavrstnije da je bolje. Ja sam isto pobornik što jednostavnije, što direktnije. Volim igrač, uvijek kažem igračima, taktičke stvari odradimo. Normalno, trebaš doći na i biti prisutan. Što se tiče uh, ofanzivne igre i napadačke, volim, volim da igram da, da, da bude četiri gola na utangci Više volim da odigram 3-3 ili 4-4, četir, nego da bude 0-0, čak i da dobijem jedan nula nekad. Opet mi igramo tu, mislim, mi igramo radi kluba, radi financijskih stvari, radi igrača, radi prodaje, ali prvenstveno igramo radi publike i ako je publika zadovoljna, onda će doći i ti dobri rezultati, sve ako igraš atraktivno. I stvarno je o tome koliko može da se teži i a, mislim da je jednostavnost i brzina što prije dođe do gola neki najjednostavniji recept ako može da se provadimo. Sad ću malo i ovaj dio trenerski što se tiče repke, bio si pomoćnik je u 17. To je Kadecka. U 21. tisuće sam bio. Pomoćnika, u 19 si da. vodio, jel tako to je bio najposljednji ciklus jel Poljska je bila tako kvalifikacija. Tako, tako, tako. Kakva je bila ekipa, to je bilo nikako tim. Ajde, u 17 dok je Saki Malkočević vodio pa su uspjeli proći. Međutim, poslije ove, iako dosta igrača prelazi u tu drugu generaciju nikako se kad ne uspijeva stavisno... kontinuitet zadržati. Ja imam neki osjećaj da nekada, moje mišljenje, pre rano, pre rano pojedini igrači preskaču pojedine stepence. Znači, ako je odigrao tri dobre utakmice za U19, a valjda ne mora odmah ići u reprezentaciju. Moje mišljenje, nekada prije, kad si ti počinjao i da ustali igrač, ti znaš da je bilo za reprezentaciju Jugoslavije igrač do iznemoglosti, bez obzira jesu li olimpijske kvalifikacije, jesu li mediteranske, je li U20, sve dok možeš igrati za to godište. Tu se negdje gubi ta neki kontinuitet. Pa ima je malo prije imalo dotakvo ste teme kad si rekao da, da, da menadžeri rano hoće da vode neke igrače pa preskoče nekad neki razred. Evo ne znam, možda, možda se ljudi sjećaju kad je mali čavar koji sad je kapetan širokog rijeka igrao kod nas u Zrinskom fenomenalnu sezonu i punu ponudu Maribora, nije završio Maribor, odšao je na Oentrak Frankfurt. I onda karijera krenula a, silaznom putanjom. Mislim da je puno bolje da je išao Maribor, pa onda neki je Frankfurt. Tako isto kroz reprezentaciju. Što se tiče Polske i te U19 reprezentacije, ja sam naglo isto tu zamjenu bar, Barbarča koji je napustio kormlo i odšao u široki brijeg. Mi smo imali praktički jedno okupljanje u Bugarskoj prije tih kvalifikacija čet pet igrača nisu došli na to kupljanje, nije bio u termin koji su bili godinu dana prije kod barbe na onom uh, finalnom elitnom uh, je, takmičenju uh, ja sam ih praktički vidio prvi put u Poljskoj kad smo došli jer su većina njih bi igrali u Njemačkoj odigrali smo tri dobre utakmice tri tri odlične utakmice Uh, samo za prvu utakmicu re mo mo možemo reći da smo Poljaci bili bolji od nas domaćni i zasluženo pobjedili, a poslije po Italijani i Finci mislim da smo igrali ekstra, ali evo nismo imali sreće, malo ti crveni kartoni poremetili nas, ali generacija uh, 2-0, 3 -2 koja ima stvarno dobrih igrača i ako bude ovaj pravilni razvoj, mislim da će dosta njih da iskoči uh, u vrijeme. To je ta isto također prisutan problem. Jako malo tih, tih okupljanja pri ipak bilo malo drugačije, više mogućnosti da se odigra i prijateljskih utakmica i turnira ovdje. Uglavnom se sve svodi na jedan turnir, pa eventualno na drugi elitnog kruga Tako. i završni turnir. Tri, tri kruga, jel, to je po sve skupa ne znam, možda sve skupa nije mjesec dana. A pa budu tu i neke, ja moram reći, te neke prijateljske utakmice, ali nekom manje su zastupljene nego prije. Problem je isto u 19, što u završnici ide 8 ekipa, u 17 ide 16. Pa i to veća vjerovatnoća da se plasira reprezentacija u 17. Ali evo kad uzmemo i klubske ove škole u BiH, ja znam koliko ko prije kod djeca Veloža mi smo išli, ne samo mi, nego svi smo išli minimum na 3-4 jaka turnira vani od ne znamo od, od Nanta od Italije, od Beča, a sad je to ne, jednostavno nestalo. Znači, naši momci igraju ode ovu našu ligu, taj neki intenzitet poznat, ne susreće s, s tim nečim većim boljim, što je stvarno onaj neobično. Da se može, može se. Praktički ekipa koja je jedina koja je osvoji prvenstvo ode u, u ligu Prvaka, odigra eventualno dvije ili četiri utakmice i to i to i s te strane mislim da je moguć napredak da se obezbijedi tim momcima bar par utakmica proti nekih malo boljih klubova da se upoznaju s tim nekim većim nivom i normalno da može biti samo korist. Možemo li ga izdvojiti s te u 19? Pa ima, evo, ima ako uzmemo tu sad neku generaciju koju sam ja vodio, poslije je došla ta druga pa sam ja napustio, otišao sam u A, o, mislim da će ovaj mali Matej Šakota, između ostali, što je trenutno u Slaven Blupu, što je bio naš član u Zrinskom, ako nastavi ovako napraviti jednu dobru karijeru. I sad dođe do, na red A reprezentacija. U, uskočio si, jel, e, u ovom finišu. Atmosfera je takva kakva jeste, rezultati su takvi kakvi jesu. I sad još taj, taj živ koji donosi reprezentaciju ukrajine neću reći da je već prekriženo ali da pedeset posto ljudi je spremno reći jel da je priča tu uh, završena uh, bio sam na treninzima i oko, oko reprezentacije šta se tu događa je li, je li tu neka neću reći apatija među igračima je li, je li neka nezainteresovanost? nisu zaboravili igrati ne može, ne može luksemburg biti bolji od Bosne i Hercegovine tri razlike može biti bolji jedannula Može biti bolji 2-1, ali 4-1 to je pak malo... Pa tako je, sad, sad i, ima tu materijale za razmatranje i da se dosta priča, baš što se mene tiče. Mi pocinjujemo Luksemburg i neke države koje konstantno rade na napretku već dugi niz godina, a mi to radimo u kontraefekt. Mi, mi, mi idemo s ilaznom putanjem, ono ulaznom. I onda se mi čudimo kad nas dobije Luksemburg, ne znam, Estonija, Finska, u biti je to sasvim normalno. Ali to ljudi još u nas ne mogu da shvate. To je uporavo veže ono što smo malo prije pričali, što sam vam ja rekao da je u nas, u našoj ligi, puno manje kvalitetnih igrača, po mom mišljenju, nego što je bilo prije. Prije je bilo i više kvalitetnih igrača vani, ali generacija Džeko, Pijana i ostalih, Spaha, sad ih je manje. Ali sad dolazi ta stvar gdje ja osobno mislim da, da u nas u ligi ima boljih igrača nego ovi neki momci što dolaze s vana, nisu nikad praktički imali neke veze a, dublje s Bosnom i Hercegovom. I on dođe s manje emocija nego naš i tako mislim da automatski i loši rezultat. Možda je samo krivu, ali mislim da, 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 da za reprezentaciju mora da igrač prvenstveno bude da je profesionalno nudo, da ima kvalitet, ali da ima neku emociju prema svojoj zemlji, jer to je jednostavno to što te vuče. Kad pogledate Hrvatsku, godinama to traje. Kako je raditi sa Savo Milošević? Pa dobro, Savo je, Savo nisam ga poznao, znao sam kako igrača, sjećam ga se dugi niz godina, opušten, lagan tip, što se tiče odnosa u stručnom stožeru, a, njegovi pomoćnici, evo, mi iz Bosne i Hercegovine stvarno imamo dobru komunikaciju. Došli smo malo što se kaže u neko nevrijeme kad je sve onaj e, atmosfera loša. Mislim da se dosta radilo, na tome da se dosta popravilo. A, fali nam možda još a, jedno okupljanje neke prijateljske utakmice da to dođe na neki veći nivo da se malo i napravi i odabir ekipe i još dignete neke stvari, ali evo treći mjesec, dvije utakmice, oba dvije kući, ako prođemo krajince, teško, znamo da imaju kvalitet, da je moguće, moguće, da se treba složiti dosta stvari u ovoj našoj situaciji, da prođemo, treba, mislim da imamo kvalitet, da treba izabrati one koji mogu, hoće, žele, znaju, u načelu s kapitanom Džekom, koji stvarno nisam ga poznavao, koji me je duševio u svakom pogledu, koji je primjer, u svakom pogledu um, totalni profesionalac, sasvim normalan lik uh, i, i na čelu s njim da se proba napraviti ako ništa, evo, za Bosnu i na za Džeku, koji će se vjerovatno oprostiti poslije ovoga, a, da se prođe Ukrajina i onda imaš praktično dvije utakmice, a znamo šta bi nam donijelo to prvenstvo. Kad bi u stvari trebali, ono što je također meni zanimljivo, nekako te pripreme reprezentacije, to je kratak period, ne može, ne može trener ni bilo koji, ni, ni, ni vrhunski stručnjak za tri ili četiri dana nešto promijeniti. Moje neko sad opet kaže mišljenje, za tri mjeseca se igra utakmica, da bi već sada negdje, nekih desetak dana, se trebalo polako krenuti sa nekom analizom. Svih liga gdje igraju igrači sa prostora više Bosne i Hercegovine, Ukrajinaca, svakog igrača posebno, i za tri mjeseca se može napraviti dobra analiza. S te strane može, normalno može za, za protivnika i njegove utakmice, individualne kvalitete, sigurno da može. Problem nastaje što mi nemamo neku ta, tu standardnost ekipe i što si ti rekao, ako je kupljanje u ponedjeljak već utakmica u četvrtak, a neki igrači igraju u nedjelju, dođu oni na vrijeme, ali jednostavno taj dan i sutra čak ne možeš ništa raditi s njima, tako da ti s jednim jednim i po normalnim treningom uđeš već u prvu utakmicu. Završi ona regeneracija, drugi dan već ide ta druga i ideš kući. Tako da, da, da se više svede to na dvije utakmice nego neka u pripremu za utakmice. Općenito to to kupljanje kad je ofin taj termin. Ali to je tako, nije nama nego svima. Imaju ti neki periodi, prije su bile prijateljske utakmice, sad su utance Lige Nacija, praktički isti sistem koji je ovaj, ali moramo se prilagoditi ko što i svi kažem vam onaj dignut kvalitetu, dignut razinu prvenstveno naše lige i mislim da će onda biti puno lakše. I evo, još imamo samo za kraj, kratko, nešto što ti ovaj, strašno voliš, to je mali nogomet. Igrao si ga dok si bio profesionalni igrač. Pa jesu. Sad manje, vjerojatno vremena imaš. Pa, Sad ne smiješ, jel, da se ne... Pa, pa smiješ, nešto... ali rijetko je i obaveze i jednostavno ona, ne stignem. Najčešće odigramo u areni s prijateljima termin kad stignem. Volio sam ga, volio sam ga kod djete za prve osnovne, znali smo lupat po cijeli dan, kasnije kroz školu, stalno turniri neki, kad, kad sam se bavio profesionalno, išao sam i kriomice da ga igram, igrao sam i za Karaku i, i za brigadu, dugi niz godina, dvoranske, betonske turnire. Isto, kutiju Šibica. Tako je, Kutiju Šibica, stvarno ga volim i volio sam ga i isto koji veliki, samo eto što mi je. Uh, sprječavao me veliki da, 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 malo bolje se posveti ali kad god sam imao priliku da li to kroz turnir ili uh, sramotni šta radi ima kao slobodno vrijeme koliko ga ima mali prostor za neke druge sportove da se malo nešto prati pa odem ja pogotovo ovdje kod nas evo jučer sam uh, išao da vam kažem drugi put išao na Košarkova. ova humanitarna akcija je bila nisam neki ljubitelj košarke da je gledam uživo ali gledam, pratim dosta sportova. Šta radim slobodno vrijeme? Kući, porodica, žena, djeca, prijatelji, kafe oranž, balon, kafe balon o, na Balnovcu, po potrebi arena. Koliko, ti, koliko treba, koliko treba vremena da se oporaviš nakon utakmice, ne znam, evo se bio trener. Pa nisi joj. nisi imao vremena u stvari pa prije, mi je, prije nisam imao tu neku ni odgovornost ni pritisak a u biti ni važnost utakmica pa mi je nekako bilo lakše bez obzira što su bile neke europske što se tiče reprezentacije ili pomoći iz tog nekog nivoa ali ovdje je stvarno bio velik teret velik pritisak i znao sam ono poslije utakmice kad dođem kući da zaspijem odmah za minutu sutra, sutra sam bio kod da sam ja igrao utakmicu jednostavno je tako jer se istrošiš. Isto i fizički i mentalno, ali ono što je normalno i što treba biti tako kad mogu igrači, može i trener, ja tako gledam i treba da se uradi tako, ali sutra nam preko dođe sve na svoje ideš, i ideš ponovo. I porodi se dosta trpi u takvim situacijama. Pa jeste, pogotovo kad je ovako, kad je pritisak, kad si igra svaka treća utakmica normalno, nemaš vremena, ni zašto, stalno si zauzet, ne samo a, a, trenerski posao, nije samo doći na, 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 teren i odrad trening ili ima tu dosta pripreme i van terena, prije i poslije, tako da uzme stvarno dosta vremena. Sad mi jedno pitanje palo na pamet, s obzirom da imaš dosta svojih prijatelja od kojima se znaš, jel ono, od djetinstva, svi oni znaju, igrali su ili mali ili veliki, mnogo uh -huh. Kako kritike? S obzirom da ovdje u Mostaru svi sve znaju i svi sve mogu kritikovati, bez obzira je li to film, je li to utakmica, je li to, kako je kod tebe? situacija kad ne znam, poslije utakmice dođeš u neki od tih kafića, kažu što si onoga promijenio, što ga nisi, što ga nisi, da nije uveo, što si ja izveo. Dobro, moj, ne mogu reći, jesu do prilike moja ova ekipa s kojima se ja družim već dugi niz godina je do prilike realna. U procenama nekim i dobro i znaju te neke stvari. Ja sam isto bio svjestan te kad sam kući došao posle te odluke da ću sedam utakmica, da me ti ovih sedam utakmica može sahraniti, što je bilo i realno sahraniti u smislu da ode sve naopako ne možemo nigdje ne možemo ništa ali to je takav posao rizik je uvijek ne znam šta te sutra čeka spremno smo uhvatili se posla i uh, da sam prezadovoljan nisam da sam zadovoljan stvarno jesam crna tačka ta zvijezda ali kad se sabere sve uh, na kraju i taj bod pred vlastom vile, atmosfera u ekipi da su ovi igrači izvukli uh, nemoguće uh, da, da je bilo dosta pro problema s povredama normalno da sam zadovoljan i u ovom slučaju nije bilo kritika, ali isto tako ih je moglo biti, ali normalni dio posla i nosili bi se nekako, ne znam. Od ovih stranih trenera, je li više preferiraš, ne znam, neko kaže klop i njegov taj neki, kako ga zovu, neko ga zove rock and roll, neko heavy metal, bio je pri, bio jedno vrijeme ono poketinio sa Tottenhamom. Ima pa različitih, različitih nekih pristupa, tamo Simeone, uvijek tvrdo, pa evo sad ove sezone igraju nešto malo drugačije nego što su igrali svih godina, šta tebe privlači ili šta, šta? Pa privlači me, ne znam, evo, privlači me klub, privlači me Brighton, na primjer ne volim onaj, ne, ne preferiram a Simeone, a čak ni Guardiolu, onaj, jednu biješu tika, taka, ono, a, do iznemoglosti. Je, postane mi dosadno. Nezanimljivo, a više volim kad je stalno fight, kad se stalno nešto što dešava, kad cijeva kad se šanse... Mislim da je to da to svima draže, kad realno gledam. I tako, da, da, da taj neki a, klopov, ajmo reći, nogomet i u zadnje vrijeme da sad gledam Leverkusen. Stvarno igraju dobro, Alonso i... Nadam se... Evo, niko nije očekivao niko nije očekivao da, da, da će to tako, napraviti. Tako, tako, Prvo što je, ok, španjolac, bilo je španjolac u Bundesliga, ali da baš on može Ponuditi nešto. veliku stvar, igraju odlično i igraju na dva fronta, na tri čak ja mislim. I stvarno je užitak gleda. Mada su oni imali u prošlosti onih situacija pa kad jesu, su bili na korak jesu, jesu, do, jesu. pa su gubili. Jesu, ali evo, nakon dugo, dugo vremena se vratili u velikom stilu s njim i ja bi stvarno volio da budu. Ova pa, Brighton je jako zanimljiva pojava. Pa jesu, jesu. jesu, jesu. Prodali su možda od svih klubova u Premier najbolje transfere radi. Tako je, rade i dobre transfere, da sličnog profila igrača ga je taj svoj stil i stvarno ih je zanimljivo gledati. Da nisi trener, odnosno da nisi bio igrač, šta bi bio? Pa ne znam. Evo, ja, ja, meni je Dragan Jović rekao 2009. godine, ko da je jučer bilo, uh, pošto sam bio tad kapetan kod njega u Zrinjskom, uh, igrao više pozicija, da sam idealan ono, volili smo igrač, ne znam, imao sam neki dobar odnos, da ja sam idealan da budem sutra trener. Ja sam uvijek govorio, nema teorije, ono, nisam pomišljao nikad. Ja znam kako se treba no teško nositi s 25 igrača, a ne, ne s pritiskom okolo. 25 karaktera, da to treba sve staviti pod jednu glavu a, i plus nekim milion stvari, ali evo, nakon 4-5 godina na poziv Danke Šulente 2013. da ja se uključim u stožar Branka Karadića, tako sam i krenuo i evo, to dan danas ne znam šta bi bio. Vjerujem mi, nikad nisam ni razmišljao, vjerojatno bi bio nešto opet u vezi nogometa, jel bio trener, jel ne bi. Sada me vrati ponovo da mi kaže da budem trener, da prođem svu školu, ponovo vjerovatno ne bi, gdje bi me put odveo, ne znam. Mario, hvala ti lijepo na izvjenom vremenu i na ovom ugodnom razgovoru. Hvala vama na pozivu još jednom. Evo, čestitak blagdane i novogodna svim o, vašim služiteljima, gledateljima. Evo, poštovani posjetioci portala Bljesak Info, ovo je bilo 49. O, o, po redu izdanje Sport centra. Mario Maka je bio naš gost. Pričali smo o svemu od malog nogometa velikog igračkoj, trenerskoj karijeri i o tome kako bi to sve izgledalo da se vrati na početak priče. Do nekog narednog, naravno, druženja puno pozdrava.